Papirnati rasporedi s voznim redovima autotroleja otišli su u prošlost. Postavljeno je 48 displeja s najavom dolaska autobusa na stajališta. Mi smo, znači, kroz ovaj dio projekta postavili 36 displeja, informativnih displeja na stajališta u gradu Rijeci, 12 displeja na području gradova i općina koji su u riječkom prstenu. Stavljanjem u funkciju displeja na autobusnim stajalištima realiziran je zadnji dio EU projekta jačanje sustava javnog prijevoza. Jačanje sustava javnog prijevoza odnosi se kako na nabavu novih autobusa, tako i na uvođenje pametnih semafora, što je bio projekt čiji je nositelj bio tadašnji Rijeka Promet. Dakle, mogu samo reći da je veliko zadovoljstvo da smo dovršili projekt koji je EU sufinanciran i to ukupne vrijednosti 10,7 miliona EUR. Od čega bespovratnih sredstava 7,2 miliona eura. Komunalno društvo Autotrolej aplicirat će nove EU projekte za pojačanje svog voznog parka. U planu su skora prijavljivanja, odnosno raspisivanja natječaja za nabavku autobusa na alternativna goriva i putem ITP-a, odnosno kroz urbanu aglomeraciju Rijeka, trebali bi se priključiti, odnosno prijaviti na neke druge natječaje koji će još dodatno osnažiti i modernizirati sustav javnog prijevoza na području grada Rijeke i riječkog prstena. Uz nove displeje koji pružaju putnicima u realnom vremenu informacije o dolascima autobusa, rutama i zakašnjenjima, riječki javni prijevoz napokon je moderniziran, a neizvjesno čekanje autobusa tako više neće biti svakodnevni problem mnogih građana.